Situaciju na području Jablanice i mjestima pogođenim poplavama prati naš reporter Anel Husnić. Kakvo je stanje na terenu, poslušajmo u izvještaju u nastavku. Potraga za nestalima još traje i šesti dan nakon stravične poplave i klizišta ovdje u Donjoj Jablanici. Među osobama koja je od prvog dana na terenu je i pripadnik Federalne uprave civilne zaštite Sabahudin Spahović. Prije svega hvala vam što ste u ovim teškim trenucima odvojili vrijeme za gledaoce HR televizije. Hvala i vama. Hajde da krenemo od toga kako je protekla sinoćna evakuacija. Na svu sreću padavine nisu bile u onakvom omjeru kako se to najavljivalo, nisu izazvale dodatne probleme, vjerujem. Pa naravno, to je dobro, to je jedna olakšavajuća okolnost u svom ovom nesreći koja je zadostila ovo stanovništvo ovdje. Što se tiče same evakuacije, ona je zaista protekla u jednom najboljem redu, miru, tišini, bez priznanja nekih tenzija, nepotrebnih. Zajedno u koordinaciji sa policijskom stanicom Jablanica i policijskim službenicima policijske stanice Jablanica. Dakle, sve ono što se tražilo od nas u naredbi federalnog štaba, mi smo ispunili u najkraćem mogućem periodu. Iskreno da vam kažem, sama ta akcija evakuacije trajala je negdje oko sat i pol, jer imate dosta kuća koje su razbacane, pa smo morali noće, nemamo struje, nemamo svjetla, pa smo morali baterijama onako tražiti, raspitivati se po selu gdje ko ima, ali evo, uspjeli smo to sve riješiti i svi oni koji su evakuisani sa ovog područja i sa područja Mirka, pronađen im je smještaj za one koji nisu imali, dio njih je otišao kod rodbine, oni koji su smješteni u kolektivni smještaj, dobili su adekvatnu hranu, sve ono što mi u tom momentu bilo neophodno i evo, mislim da je još na snazi zabrana povratka, ali nadam se da će danas u toku dana ili eventualno sutra federalni štab donijeti odluku, a na osnovu preporuka sa terena da se ukine ta mjera zabrane i da se ljudi mogu vratiti kućama, naravno opet uz neke mjere predostrožnosti i čuvanja. Je li bilo problema nagovoriti nekoga kada govorimo o potrebi evakuacije, kako da nekoga ubjedite da napuste? Jeste li imali problema s tim da napuste ljudi svoje domove? Pa ne, evo ja kažem, zaista možemo biti sretni i ponosni što imamo ovako vrijedne i školovane i obučene pripadnike policijskih uprava i sve policijske uprave, pogotovo policijska uprava i Konjic, policijska stanica Jablanica, koji zaista daju i ulažu maksimum napora ovdje na ovom području. Tako da smo to uradili bez problema. Naravno, pripadnici Federalne uprave civilne zaštite cijelo vrijeme su bili tu. To je ipak naredba njihovog štaba i mi smo to provodili u djelo, opet kažem, zajedno sa policijskim službenicima. Kakva je trenutno situacija na terenu? I dalje je prisutna teška mehanizacija, radi se na raščišćavanju. Jesu li sinoćne padavine, da kažem, pogoršale eventualnu situaciju? Pa ne, možemo reći da su pogoršale. Jesmo malo bili uskraćeni jutro sa vremenom, nismo mogli krenuti odmah od rani jutarnji sati, još uvijek je kiša padala. Naravno, mi smo svi ovdje koji radimo na planiranju, na ažuriranju svih podataka, sjeli i dogovorili se da nećemo dopustiti ulazak teških mašina sve do onog momenta dok kiša ne prestane. Dakle, ma koliko to trajalo, bitni su nam ljudski životi, ne smijemo ih ugroziti na bilo koji način. Tako smo i uradili. Dakle, u dogovoru sa policijom i sa svim službama ovdje rekli smo, dakle, onog momenta kad kiša prestane, tada teške mašine i kamioni mogu ući u najrizičnije dijelove terena i početi sa radom. Tako se i desilo. I evo, kao što vidite sada, vrijeme je izuzetno povoljno, ide nam na ruku, radimo punom parom, uposlili smo sva raspoloživa sredstva ovdje, teške mašine i kamione. Imamo veliki broj volontera koji nam pomažu, rade trenutno sada i na raščišćavanju kuća. I evo, polako to sve dolazi na svoje. U kolikom broju pripadnika, evo, prvenstveno Federalne uprave civilne zaštite u ovom trenutku govorimo na terenu, ali i drugih, međunarodna pomoć, vjerujem, još uvijek prisutna? Tako je, dakle, pored pripadnika Federalne uprave civilne zaštite, koji je trenutno 30 na terenu, mi imamo negdje oko 150 pripadnika specijaliziranih timova iz drugih zemalja. Prije svega tu su Hrvatska, Crna Gora, Srbija i Slovenija, koje su prve pritekle u pomoć i pružile pomoć ovdje stradalom stanovništvu. Naravno, u koordinaciju, kažem opet, nakon svakog sastanka mi iskoordinišemo i kažemo to šta su nam prioriteti, šta želimo da uradimo danas i šta smo uradili ovog dana kako bi ne bi sutra ponavljali isto. Podijeljeni su nekoliko grupa, imamo ekipe koje rade ovdje na terenu, prate teške mašine, pretražuju dodatno teren za nestalim, a naravno imamo i timove, specijalizirane timove na vodi koji pretražuju rijeku Neretvu, lijevu i desnu obalu, jer postoji mogućnost da su neka tijela otišla i pravcu Neretve.
Koliko je izgledno da će se svi nestali pronaći u doglednom periodu? Pa vidite, nešto uvijek je to teško prognozirati. Nažalost, mi zaista moramo biti svjesni te situacije, pogotovo u ovakvim situacijama kada imate jako velike naplavine mulja i blata i svega, i znamo iz iskustva iz ranijih potraga i svega, i iskustva iz zemalja u kojima smo bili na potragama da pojedina tijela nikad se ne pronađu. Ja se iskreno nadam, da ćemo pronaći sva tijela, uspjeti i da ćemo porodicama dati kakvu takvu satisfakciju da sahrane svoje najmilije, jeli, kako bi imali taj svoj smiraj ispod kako zaslužuju. Razmišljali se u ovom trenutku eventualno u obnovi, obzirom da vi radite na raščišćavanju, kada govorimo o samoj koordinaciji na terenu, koliko se već razmišlja onome, evo jutros imamo poruku iz resornog federalnog ministarstva da je omogućena sanirana šteta na putu prema dijelu, jeli, prema Grabovici, neće upravo zbog vas, zbog mehanizacije, zbog spasilaca na terenu da puste saobraćaj u promet, kako vama upravo ne bi dodatno otežali posao. Pa vidite, što se tiče same procjene obnove kuća, još je rano govoriti o tome. Ja sigurno znam da iza ovoga svega tamo nevidljivi ljudi, ajmo reći u ovom momentu, rade svoj posao. Tu su građevinski inženjeri, inženjeri razno raznih struka i oni sjede i dogovaraju i planiraju šta će to biti prvi korak nakon što se sve ovo raščisti. Kad će se to desiti, kada će se krenuti sa obnovom u momentu, zaista ja ne mogu reći i teško je prognozirati. Prije svega mi moramo očistiti teren. Ja sam rekao ovdje da neće se uraditi ništa, znači nijedna kuća se neće dotaći dok zadnja lopata, zadnje zrno pijeska ne odnese odavde i ne pokušamo naći naše stradale. Dakle, uradit ćemo sve da ih nađemo i onda tek nakon toga možemo razmišljati o nečemu drugom, ali ovo nam je prioritet. Moram vas pitati, razmišljate li o umoru? Od prvog dana ste ovdje na terenu, radite, koordinišete. Ma ne, vjerujte mi, ne osjećam umor, nije to sad ono sarkastično, niti bilo šta da ja glumim nekog heroja ovdje, ja nisam heroj nikakav. Heroji su ovi ljudi koji rade ovdje dole. Jednostavno ne osjećam umor i osjećam samo potrebu ljudsku da pomognem ovim ljudima ovdje na bilo koji način. Daću sve od sebe, pa makar i svoj život morao dati, ali ne uspijem. I vi i vaše kolege ste i pokazali i dokazali posljednjih 6 dana kako, za šta ste obušćeni i šta ste sve spremni učiniti za domaće stanovništvo. Pa naravno, pa evo ja ne znam odakle bi počeo, bojim se da ću zaboraviti neke od kolega, ali ovako ću globalno reći zaista hvala, jedno iskreno hvala od srca svima onima, ne samo mojim kolegama spašavateljima, nego i mnogim volonterima koji su došli ovdje da pomognu, jer to je nešto nevjerovatno, taj bosanski mentalitet, taj naš duh koji nas krasi svih ovih godina i stoljeća od kada postojimo, znači mi smo ti Bosanci, Hercegovci, uvijek spremni i složni jedan za drugog ustanemo. Pokazala se i međunarodna podrška, solidarnost, ne samo među domaćim stanovništvom, koliko je to u ovom trenutku znači, evo i vama prvenstveno, ali i ovim ljudima koji su pogođeni katastrofom. Ma naravno, ne smijemo zaboraviti našu dijasporu koja cijelo vrijeme uz nas, koja nas podržava, koja nam, ako ništa, šalje poruke, podrške, evo ne treba niti jedna jedina marka ili euro, bilo šta, da pošalju dovoljno, da pošalju poruku, da pitaju kako smo, jer smo se umorili i da kažu izdržite ljudi, evo uz vas smo, to nam daje neku satisfakciju. Vjerujte im, svi mi iz takvih stvari crpimo energiju i zato kažemo, mi smo ljudi profesionalci, radimo taj posao profesionalno za platu i ne smijemo reći da su umorni, jer možete samo zamisliti kako je tim ljudima koji su ostali bez svojih najmilijih. Jutro smo imali priliku razgovarati sa mještanima susjednog naselja ovdje odmah na drugoj obali rijeke Neretve. Oni su svjedočili onome što se je dešavalo noći sa četvrtka na petak prošle sedmice i oni su dijelom uplašeni, obzirom da spominju određena mogućnost pojave klizišta, rade već na raščišćavanju kanala, lokalnih potoka. Hajde da spomenemo i njih, koliko je za takve stvari u ovom trenutku obaveza civilne zaštite da uputi, da sugeriše, da odbrani prije svega i takve ljude. Pa sam naziv civilna zaštita dovoljno govori svima. Dakle, tu smo mi radi civila. To je isto kao da pita to će li sutra vojnik uzeti pušku braniti državu. To je naravno da je to tako i mi ćemo poduzeti sve što se nas tiče i što je u našoj nadležnosti kako bi te ljude i primirili i dali im neki savjet kako da se ponašaju, šta da urade. To je dobro što su se ljudi samo organizovali i svjesni toga da su im određeni kanali, vodotoci začepljeni. Pa naravno da će ustat pored svoje kuće očistiti to smeće koje je nabacano dospjelo iz nekog razloga tu, da mu sutra ne bi kuća popljivala. Pa bolje je da kupi paket kesa, da pokupi smeće, nego da sutra mora, ne znam, potrošiti 100.000 maraka da napravi kuću.
to je realno i to je tako i super je to što su ljudi uradili, ali evo mi ćemo uložiti dodatne napore kako bismo ljudima ukazali na moguće posljedice, nedaće i sve ono što ih može zadesiti, a naravno i gledat ćemo da spriječimo ono što možemo spriječiti, ono što ne možemo. I za kraj ovog razgovora moram vas pitati, spomenuli ste malo prije mnogobrojne volontere, koliko je njih u ovom trenutku na terenu, kako ide njihova saradnja, vjerujem preko vikenda je prvenstveno bio veliki broj ljudi, stanovništva iz ove lokalne zajednice, ali i okolnih mjesta i gradova, koliko je njih u ovom trenutku na terenu i kako taj dio koordinišete? Vjerujte mi, ja ono što mogu reći u ovom momentu jeste da je zaista mnogo. Nemam tačnu cifru, znači oni dolaze ono van institucionalno, samoorganizovano i neka je dobro je, neka ljudi dođu, neka pomognu, nemamo mi ništa protiv, da pače svi oni koji se pojave tu, kažemo im, dajemo konkretna zaduženja, damo po jednog ili dva čovjeka našeg iz Federalne uprave civilne zaštite ili Republičke uprave ili međunarodni timova koji imaju iskustvo da im pomognu, da ih pripaze, da prate njihovu sigurnost i ljudi rade, odrade svoj posao, sretni, malo umorni, neko razbije glavu, neko se malo posjeće, ali sve to sastavni dio ovoga što radimo, idemo dalje. Hvala vam prije svega mnogo na izdvojenom razgovoru, vremenu za ovaj razgovor. Neću vas više zadržavati, znam da je mnogo posla pred vama, evo neprestano gledam u vaš telefon. Deseci poziva su stigli za vrijeme trajanja ovog razgovora. Hvala prije svega što ste izašli i ovaj put na Mosus. Hvala vama na objektivnom izvještavanju i uvijek ću rado izaći susret. Hvala još jednom. I još je važno također dodati, kako sam kazao na početku razgovora, iz resornog federalnog ministarstva kazali su da je saniran dio puta između mjesta Donja Jablanica pa dalje prema Grabovici. No, zbog teške mehanizacije na terenu, velikih broja spasilačkih ekipa, pripadnika Federalne uprave civilne zaštite, dopuštanja u saobraćaj ove dionice, izvjesno je da još neće doći. Kada? Možda u narednim danima, eventualno naredne sedmice, no još uvijek je o tome rano pričati. Svakako, detaljni izvještaj o svim dešavanjima u Donjoj Jablanici i okolnim mjestima donosimo u našoj centralnoj informativnoj emisiji, a to su Vijesti u 7.